Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u vijesti. Svetkovina je Velike Gospe, uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo, jedne od najvećih kršćanskih dogmi kojom vjernici proslavljaju nebeski rođendan Presvete Bogorodice. A svetkovina je to i župe uznesenja Marijina u Brodskome Vinogorju i župni god, gdje su i proteklih 9 dana hodočastili brojni vjernici na molitvenu duhovnu pripravu. Možemo reći doista da smo evo kao župa radosni što građani našega grada prepoznaju ovu župu i kao Marijino svetište i prepoznaju ovu našu devetnicu koja traje već evo 29 godina. Pozivam doista evo sve obitelji, sve vjernike evo da pohode našu župu uznesenja Blažene Djevice Marije ovdje u Brodskom Vinogorju. Misna slavlja će biti u 17 sati i u 19 sati. A o nedavnom blagdanu Svete Klare u Novoj kapeli održan je tradicionalni robni i stočni sajam u sklopu kojega je održana izložba konja hrvatskog hladnokrvnjaka na kojoj su se mogla vidjeti brojna grla ove radne pasmine kao i razne ukrašene zapreke. Sveta Klara je tradicija od, kako se, da ne kažemo, 19. stoljeća, kad su se ovdje dolazili i to je bio godišnji sajam. Što se tiče hladnokrvnjaka, to je radni konj koji je uvijek bio jedan od izvora zarade novca. A druga stvar, rasplod i prodavanje ždrebadi i sve ostalo. U to doba bilo je dosta teško, poljoprivreda je bila u teškim danima, u teškim situacijama. I najbolji način života je bio držati stoku, od toga se živjelo. Prije gotovo mjesec dana potpisan je značajan ugovor za sveučilište u Slavonskom Brodu. Riječ je o ugovoru za izradu projekta za rekonstrukciju, dogradnju i nadogradnju zgrade studentskog doma studentskog centra u Slavonskom Brodu. Sadašnji studentski dom može primiti 100 studenata, sobe su dvokrevetne i trokrevetne sa zajedničkim sanitarnim čvorovima, a s obzirom da su današnji standardi drugačiji, posebno kada ga usporedimo s drugim sveučilišnim gradovima, standarde mora pratiti, ističe rektor iz Slavonski Brod. Očekujemo sada drugi upisni rok. Ima još dosta mjesta, ali ima mjesta zato što svi fakulteti imaju upisne kvote na razini od prije nekoliko godina. Zasigurno će ministarstvo napraviti jedan rez, jel, i mi ćemo naravno smanjiti upisne kvote. Moram biti svjesni činjenice da je demografija, situacija sa demografijom onakva kakva je i da se tome trebamo prilagoditi. Prošlu sezonu nogometaši NK Slavonca iz Nove Kapele u Međužupanijskoj ligi Brod Požega završili su odlični četvrtoplasirani. Igrači trenera Mateja Vlaovića u 25 susreta ostvarili su 13 pobjeda, 7 poraza te su u 5 navrata remizirali. Zeleni iz Nove Kapele postigli su čak 53 pogotka u sezoni, stoga s nestrpljenjem očekuju nastavak prvenstvenih natjecanja, a u klub su stigla u prijelaznom razdoblju i brojna pojačanja. Doveli smo 3-4 dobra igrača i sve Vladu Lasića koji je bio u Pleternici, Ivana Blatančića također iz Pleternice, doveli smo Krunoslava Dubravca tu iz lokalnog kluba Batrine i sve, tako da dosta smo se pojačali jedno s kvalitetnim dečkima, ekipi i ovo na sve ovo što imamo kvalitetu, znači nadogradnja i ok, nama je samo da radimo, dečki to ispoštuju moje zahtjeve i to onda ide. Pretežno sunčano i vruće, uz umjeren razvoj oblaka u istočnoj Hrvatskoj, pa poslije podne može biti i pokoj lokalnog pljuska. Vjetar slab, u istočnoj Hrvatskoj umjeren jugoistočni. A najviša dnevna temperatura zraka između 29 i 33 Celzijeva stupnja. Bilo to sve u blagdanskim vijestima. Hvala što ste bili s nama. Ostanite dalje uz program Slavonsko-brodske televizije i ugodan vam ovaj praznik Velike Gospe. Doviđenja.